Omišu je održana primopredaja gradske vlasti. Čestitke novom gradonačelniku stigle su od strane bivše garniture, te mu je uručeno izvješće o radu. Škaričić je zadovoljan svojim punoljetnim mandatom i rekao je kako će u vijeću biti konstruktivna oporba. Nakon 18 godina Ivan Kovačić preuzeo je palicu gradonačelnika od HDZ-ovca Ivana Škaričića. Bivši gradonačelnik i njegovi zamjenici predali su izvješće o radu u kojem se navodi 14 projekata koji su u tijeku. Ivan Škaričić istaknuo je kako je puno napravio za ovaj grad. Na pitanje kako se osjeća nakon 18 godina vlasti u gradu odgovara skromno. Znači, nakon punoljetnosti na ovoj funkciji sad to napuštam. Pa osjećam se dobro, zadovoljan sam. Mislim, napravili smo velike stvari ove 18 godina u gradu u Omišu i ja sam prezadovoljan svojom ulogom HDZ-a ovdje. Jasno, projekti su ostali koje smo mislili razvijati. Nadam se da će kolega to nastaviti. A poštujem, jasno, demokratsku proceduru. Ljudi su me 18 godina tu trpjeli, birali. Sad su odlučili da ja više ne budem i zahvalan sam i na svemu i na onom što je bilo prije, na onom što je sad. Osim zahvale svim građanima na dosadašnjoj podršci, posebno mu je žao što nije dovršio dva važna projekta. Žao mi je što nisam uspio napraviti srednju školu u Omišu, iako su praktički papirnato sve odrađeno, zemljište 1/1. I još mi je žao što nisam uspio podignuti spomenik prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, što sam mislio. Iako smo jedni od prvih koji su dali ime jednom trgu dr. Franji Tuđmanu. Novi gradonačelnik istaknuo je kako će mu prvi zadatak biti revizija rada bivše vlasti kako bi vidjeli pravo stanje u gradu. Rekao je kako ne očekuje ništa posebno, da će se znati sve nakon obavljene revizije. HDZ u Omišu ima prednost u gradskom vijeću. Ističu kako će biti prava konstruktivna oporba i pomagat će gradonačelniku pri donošenju važnih odluka. Sve za razvitak grada Omiša. Gospodin Škarić isto dobro reka, ukoliko radimo neke stvari ili projekte konstruktivne za grad ili za dobrobit bilo kojeg dijela grada, ne znam zbog čega ne bi bili podržani od svih članova vijeća nevezano za političku pripadnost. Napokon da bude tako da se počne raditi, ali mislim da će možda, ćemo potruditi se da sjednice vijeća budu javne, pa neka ljudi imaju i uvida ukoliko neko opstruira, ukoliko ne, ponavljam, dakle ukoliko na vijeću budu dani nekakvi projekti, možda budu to i projekti od bivše vlasti, zbog čega bi glasali kontra svojih projekata. Za kraj smo pitali bivšeg gradonačelnika gdje će sada raditi i tražiti posao. Kratko se obranio i rekao kako će biti posla. Nisam se ja rodio kao gradonačelnik. Od novog gradonačelnika se mnogo očekuje. Nakon toliko godina u gradu došlo je do promjene. Očekuje se dobra suradnja i odnos. Međutim, pravo stanje u gradu ćemo uskoro saznati.